Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas imamo drugi deo potrošenih proizvoda, telo, kosa i razno. Ispred mene je mnogo više proizvoda nego što je to bilo u onom prvom delu, a pozivam vas naravno da pogledate to, tako da uopšte neću dužiti ovde. Sve već znate, minutaža, linkovi ka objavljenim recenzijama, sve vas čeka dole u opisu, tako da možemo da počnemo. Ja ću se potruditi da imam kakvu takvu logiku i redosled ovde, međutim, verujte mi da ima previše proizvoda, tako da ne zamerite ako je malo zbrda zdola. Prvi proizvod o kome želim danas da pričam, odnosno koji sam potrošila, jeste ova sjajna Kupuaku Brown kupka. Ja sam je apsolutno obožavala, obožavam miris, njihov peeling sam spomenula do sada jedno 378 puta. Miris je nešto drugačiji, rekla bih, ove kupke nego peeling, odnosno peeling ima nešto intenzivniji taj sladak miris. Dok ovde je malo blaži, rekla bih, malo više osvežavajući. 500 ml ima, obožavam sjajne kupke. Inače, ova je imala u sebi kao neki zlatan sedev, međutim ne zadržava se na koži, da znate ukoliko delite sa nekim u kući, sa nekim muškarcem, da ne brinu. Nakon toga potrošila sam i ovu Zoella Soap Opera kupku. Inače, sam zaista volala Zoelline proizvode i žao mi je što ih više nema. Oni jesu bili nešto jače cene, rekla bih, ali svakako ja sam bila zadovoljna tim kupkama i raznoraznim proizvodima za tuširanje od nje generalno. Da, predivno je mirisala, onako baš nežno i osvežavajuće, stvarno sam mnogo volala. Inače, Zoella je povukla sve svoje proizvode i možda možete još uvek negdje da pronađete u DM-u na onim policama za popuste, ali generalno da znate da je izbor jako mali trenutno. Nakon toga, Baleina kupka, ova je sa, čini mi se, breskva, da, breskva i belo cveće. Ne znam koliko sam ovih kupki potrošila, jedan od najlepših mirisa, ako mene pitate, kada su Baleine kupke u pitanju. Zatim, ovo mi je prosledila Milica, ovo je kao za decu, Baleina kupka, piše Born to Shine i ako se ne varam da je ona, da, imala neke šljokice u sebi ili tako nešto. Videla sam kod još nekog ovo, tako da znate ukoliko imate devojčice da imaju i kupke za njih. Nakon toga, Balea Bella Ciao kupka, također jedan od najlepših mirisa, ako mene pitate što se tiče Baleinih kupki, apsolutno predivan, koristila sam i njihov sapun za ruke i obožavam, zaduše je jako osvežavajući. Ovo su bile zalihe od prošle godine, Baleina također kupka samo sa pomelom i limetom, savršen miris, toliko osvežavajući, predivan za jutarnje tuširanje, ne mogu da vam opišem koliko sam voljela ovo i žao mi je što su to povukli. Još jedna Baleina kupka jeste Buttermilk i lemon, odnosno butter, mleko i limun. Što se tiče ove kupke, također je prelepo mirisala. I ono što se meni mnogo svidjelo kod nje jeste da nije klasičan citrusni miris. Tako da ukoliko ne volite klasičan citrusni miris, mislim da će vam se ovo svakako svidjeti jer ima taj neki slatkast mlečni miris u sebi. Ne znam kako bih drugačije pisala. Rekla bih da im ovo nije nikakva limitirana kolekcija, tako da možete i inače da pronađete kod njih. Nakon toga, Velneina kupka sa cimetom i džumbirom. Ovu sam kupku apsolutno obožavala, ostalo mi još malo one pink chocolate njihove. Predivno miriše, bukvalno mi miriše na ljuto. Ne znam kako bih drugačije opisala, miriše mi na neki kolačiće sa džumbirom. Tako da što se mene tiče preporuka, mislim da su još uvek dostupni. Iako je pisalo, rekla bih negde limitirana kolekcija, ali pisalo. Ili jedno vreme nešto nisu mogla da se nađe. Ne mogu da se setim, ali u svakom slučaju što se mene tiče stvarno velika preporuka i za ovu kupku i za Lotion. I rekla bih posljednji proizvod za tuširanje, ako nešto nisam ovde pobrkala, jeste ovaj Balein peeling za tuširanje, Keune Coco se zove. Ovo su oni njihovi peelinzi koji za moj ukus nisu previše jaki, odnosno rekla bih da možete nešto češće da ih koristite. Trenutno im je aktualno miris sa lubenicom i njega imam predivanje. Inače, oni stalno imaju ove peelinge, samo što im s vremena na vreme menjaju mirise. Ali što se mene tiče, stvarno velika preporuka za njih, pogotovo, na primjer, ukoliko želite da koristite nešto pre depilacije ili, na primjer, leti kada nanesete SPF ili tako nešto, ovi njihovi peelinzi su mi stvarno super. Inače, s obzirom da ovdje ima 2, 4, 6, 8 kupki i ovaj jedan peeling, da se razumemo da nisam sve potrošila od početka do kraja, nego sam neke načela i ranije, sada sam ih samo završila jer se trudim da potrošim zalihe. I kao što rekoh, Milica mi je također nešto prosledila, nas je 3 ovdje u Beauty Bang Theoriju, tako da znate da nije sve poteklo od mene. Hajdemo na mazalice za tijelo i mogu vam reći da imam samo 2, ako pričamo o mazalicama baš za tijelo. Ovo je Nivein, ne znam šta je ovo ispalo sa njega, ali Nivein Body Mousse. Ovo je bila kao pena, sve sam umazala. Ostalo je još malčice. Ovo je pena koja, mislim, ovako je kao u bočici za dezodorans. I imate recenziju, ovo je bilo previše, ovo nikad neću razmazati. Imate kod nas na blogu recenziju, da, baš lepo miriše. 3 su bile, roze, zelena i plava. Ovo je poslednja koja je ostala. Ja sam stvarno zadovoljna na koji način ovo hidrira tijelo, međutim nisam zadovoljna pakovanjem jer sam tek kasnije saznala da se ovo pakovanje ne recikliraju koje su pod pritiskom. Tako da ih više neću kupiti, ali da znate da jako se ne varam da su još uvek dostupne. Još jedna mazalica za tijelo, uslovno rečeno, jeste ovaj Eucerinov zaštitni faktor. Meni je ostalo još jako malo, međutim, pukao mi je poklopac, otud ova traka ovde. Pukao mi je poklopac i pritom imam od prošle godine, tako da nisam sigurna da je pametno da je još uvek čuvam. Pritom, sada ću tijelo definitivno neću mazati uopšte, verovatno, s obzirom da ću stalno biti obučena, tako da sigurno neće biti okej za sledeću godinu. E sada, što se tiče mazalica za stopala, tu pre svega veoma zdrava krema za stopala, mislim da vam je ovo jasno, da ne treba ništa da pojašnjavam tu, kao i Oriflame-ova Fit Up zelena, ova Mineral Blend krema za stopala. Meni je takođe bila fantastična, rekla bih da je vrlo slična veoma zdravoj kremi, mada mi je veoma zdrava krema i dalje favorit. Tako da, što se mene tiče, obe su odlične, ovo bih odabrala ako imate baš suvo stopala, a ovu Oriflame-ovu opet za suvo stopala, ali ne ekstremno suvo stopala. Jedina razlika jeste u ceni. Ovo je, na primjer, 200 dinara, Oriflame je 750, čini mi se, ima 75 ml, veoma zdrava krema 50 ml, pa da znate čisto da je manje. Što se tiče mirisa, prvo imamo, ovo je Repetto parfem o floral. Ovo je neki tester koji sam ja dobila u Francuskoj još pre godinu i po, 2 dana, ne znam nija koliko. Ja sam bila opsednuta ovim mirisom, ne mogu da vam opišem koliko lepo miriše, pritom ja ne znam šta je ovaj Repetto, nisam ga viđala ovde kod nas, bar ne da mi je nešto upalo u oči, tako da sa te strane ne znam stvarno gde biste ovo mogli da nađete, ali što se mene tiče miris je stvarno bio apsolutno predivan. Još jedan tester jeste Dior Joy, ja jako volim ovaj parfem, imala sam ga ranije i stvarno je mnogo lep, tako da od mene preporuka. I posljednji parfem koji nije tester pakovanja jeste Moschino Funny. Ovo je parfem koji sam ja prvi put kupila u srednjoj školi, ja ga još uvek obožavam. Ne znam da li ću uspeti. Ne, ništa se ne dešava, ali zaista ga jako, jako volim i mislim da je ovo negde parfem koji ću uvek imati kod sebe. Iako i on možda jeste za mlađe, rekla bih, ako uopšte možemo da tako kategorišemo parfeme, međutim, meni je stvarno jako prijao i prija inače njegov miris. Osvežavajući je, nije težak, onako citrusan je, opet miriše na čisto, ne znam, stvarno ga mnogo volim. Moschino može da se kupi kod nas, naravno, tako da što se mene tiče preporuka, ja više ne znam koja mi je ova bočica, bukvalno ga koristim 10-15 godina, tako da stvarno ga baš volim. Nakon toga Alverde ovde se dezodorans 1000 puta spominjen, ovaj konkretno je Limeta i Žalfija, ako se ne varam, da. Inače bilo koji njihov kupim u spreju, sad sam kupila neki drugi čisto eto da malo promenim, međutim imam ja mislim još jedan onaj sa plavim poklopcem pa ću onda preći na taj nov. Kada smo kod dezodoransa, ovo je Nivea Pearl and Beauty, 48 sati protection, ovo mi je poslala Milica, znam da ga ona koristi, čini mi se da mi ga je već slala, tako da ovo je onaj kao u stiku koji se odvrće. Ne znam šta bih vam drugo rekla za njega, osim da eto znam da ga ona voli. E sada prelazimo na kesice, da završim sa njima. Ovo su testeri Bio Oila, odnosno Bio Oila, zavisi gde ga kupite, ulja. Bio ulja. Kod nas se zove Bio ulje, a na primjer u Renesansu se zove Bio ulje. Isti je proizvod u pitanju, isti sastav, isto pakovanje, sve, samo eto, to jedno slovo je različito. Što se tiče ovoga, ja njega imam i u većem pakovanju, odvojila sam ga sada da probam da ga potrošim, međutim to će biti na silu najiskrenije. Ja sam njega kupila pre par godina nakon neke operacije da mažem ožiljke jer je dosta hvaljen. Ja najiskrenije nisam primetila neku toliko značajnu razliku da bih mogla da opravdam veoma visoku cenu ovog proizvoda. Mislim da je njihovo malo pakovanje koje da li ima 50 ili 75 ml, slagaću vas, mislim 50, oko 800 dinara ili 1000 dinara ili tako nešto. Meni jednostavno ono nije pomoglo ništa više od običnog baby ulja koje volim da namažem na vlažnu kožu. Tako da Što se mene tiče, stvarno ne mogu da preporučim ovu. Ukoliko sam ja radila nešto pogrešno i postoji neki trik kako ovu koristiti, vi mi javite, ali što se mene tiče, stvarno ne znam zašto ljudi toliko pričaju o tome. Nakon toga, Baleina maska za ljušćenje stopala. Ovo sam koristila negde sredinom septembra, pre nego što sam otišla na odmor. I ukoliko treba da uporedim sa onom Pure Derm, čini mi se, koju sam koristila ranije, rekao bi da je ovoj masci potrebno nešto više vremena. Kad kažem nešto više, možda i to dan, dva, ali dovoljno da sam se ja zeznula pa da sam na odmoru bila u tom procesu ljušćenja stopala. U svakom slučaju radi apsolutno savršeno kao i ova prethodna koju sam probala. Sada sam kupila neku M Beauty, evo čini mi se da probam čisto i nju. Ukoliko imate problematične stopala, ja bih vam preporučao da ovako nešto stavite, ne znam, možda jednom u 3 meseca. Oni kažu kao ne češće od jednomesečno. Međutim, ja nisam sigurna da bih ovako nešto koristila jednomesečno, jer vi ovo stavite, pa čekate 2 nedelje da krenu da vam se ljušte stopala, pa još 1 nedelju dana da se oljušte do kraja. Znači, tu je već prošlo 3 nedelje. Nisam sigurna da uopšte je potrebno koristiti tako često, ali možda jednom u 3 meseca je okej. Tako da, eto, čisto sam isprobala i nemam apsolutno nikakve zamerke. Rekla bih da je ovo najjeftinija maska koja može da se nađe kod nas na tržištu. Nakon toga 2 Baleina sapuna za ruke, đumbir i limun, i ova je sa aloe verom. Da, sa aloe verom. Meni su oba podjednako dobre, ja ruke mažem inače non stop, to mi je onako poluopsesija, tako da nemam sad nekih problema da kažem da mi nešto isušuje ruke, nisam sigurna da tako nešto mogu i da primetim. Znam da mi je nekoliko vas pisalo za ovaj đumbir i limun i da vam se ne sviđa miris i da vam isušuje ruke. Ja najiskrenije nemam takvo iskustvo i vrlo često kupujem ove Baleine sapune, sviđa mi se što su u kesi, super im je cena, tako da što se mene tiče, meni je to super. I posljednji proizvod za telo, ukoliko nešto nisam zaboravila, jeste ovaj Alverdeov sapun sa lavandom. Volim da imam neki čvrsti sapun u kupatilu, eto, volim, iako ih najčešće ne koristim. Nekada kada mi je potrebno da operem samo jedan sunđer brzinski ili neku četkicu ili nešto, onda bih koristila ovako nešto. Što se mene tiče, predivan je. Možda mi se malo više sviđa onaj zeleni sa bergamot i ne znam čime još, zato što mislim da nekako više miriše kupatilo od njega. Ovaj sa lavandom lepo miriše, ja volim miris lavande, ali nije miris dovoljno intenzivan za moj ukus. Tako da, eto, samo zbog toga ću ponovo kupiti onaj zeleni, ali generalno nemam nikakve zamerke. Prelazimo na proizvode za kosu i krenut ću prvo sa ovim malim stvarima da mogu da ih sklonim sa puta. Ostao mi još jedan ovaj tester Nuxovog suvog ulja. Pričala sam vam, znači unutra dobije se ovako knjižica i ovo ulje je unutra. Ja sam imala, mislim, 5 ili 6 ovih testera, ostatak sam potrošila na telo. Zaista volim Nuxovo ulje već deceniju celu, tako da ne znam šta bih posebno ovde rekla. Odlično je, jeste skupo, jeste luksuzan proizvod. Da li je neophodan u životu? Ne. Da li, ako hoćete se častite, apsolutno da, i ponovo ću ga kupiti sigurno. Drugi put sam ga koristila na kosi, prvi put sam ga koristila pre mnogo godina i stavila sam ga u velikoj količini i oprala sam kosu i stavila sam ulje i bila sam nenormalno masna. Sad sam ga stavila pre pranja i zaista mi je kosa bila prelepa, uopšte mi nije bio potreban bilo koji drugi proizvod za raščešljavanje. Mnogo je sijala. Sjećam se da sam srela komšinicu da me pitala šta sam radila s kosom, da li sam promenila farbu, jer mi je mnogo sijala kosa od njega. Tako da definitivno preporuka kada je ovo ulje u pitanju. Nakon toga mi je Saša prosledila ovu masku. Ovo je Keune Repair Treatment. Ne znam kako se čita, ovo je vjerojatno nešto nemačko, liči mi, tako da ukoliko sam pogrešila, ispravite me slobodno. U svakom slučaju piše da je tretman za negu i oporavak suve i oštećene kose, sadrži luksuzno 100% organsko ulje argana koje oživljava i neguje oštećenu kosu od korena do vrhova, s polja i iznutra. Ona mi je rekla da je oduševljena, će sigurno kupiti i neki full size proizvod. Ja nemam iskustva s ovim brendom, ali eto, samo me je motivisala da ja malo istražim, ali eto, čisto da znate da od nje imate preporuku. Izvinjavam se, ali toliko proizvoda ima oko mene da je nemoguće da nešto ne padne. Nakon toga 4 ove ampulice za kosu, Baleine. Imamo, znači, Oil Repair su ove kao žućkaste, a Wonderful Repair su ove naranđaste. Što se njih tiče, nosila sam ih na odmor i mislim da su sa te strane super, zato što prosto imate mali proizvod koji možete ponesti s sobom i da ostavite tamo, da ne morate da nosite neko veće pakovanje. Meni je jedna ampula dovoljna za 2 pranja. Oduševljena sam jednim i drugim. Rekla bih da je glavna razlika u tome što ove žute Oil Repair sadrže silikon u sastavu, dok naranđaste ne sadrže, tako da ko šta voli. Najiskrenije, meni su ove žute bile bolje, lakše mi se rašišljavala kosa, više mi je sijala kosa, tako da sa te strane stvarno od mene preporuka. Nakon toga imamo Alverde, ovu kokos kolekciju, šampon i ovo je šampon i ovo je balzam za kosu. Ja sam vam pričala o njima, pisala sam recenziju, sam već napisala recenziju, tek treba da napišem recenziju, nisam sigurna. Ali u svakom slučaju šampon mi se nije svideo, dok mi je balzam apsolutno savršen, obožavam ga. I ovaj balzam i ono njihovo pakovanje iz iste kolekcije, mislim da itekako vrede svakog dinara. Nakon toga sam kupila još jedanput Balein, ovaj sa orhidejom šampon, zato što sam zaboravila šta beše mislim o njemu, a planiram da vam pišem o svima njima zajedno. I dalje mislim da je ok, ali ništa posebno. Ukoliko želite neki od ovih njihovih šampona za 100 dinara, kupite onaj sa mentolom. Meni je on ogroman favorit. Nakon toga potrošila sam veoma zdrava krema Baby šampon koji je za bebe koji imaju problem sa temenjačom. Kupila sam ga da vidim na koji način reaguje na moj sebroični dermatitis. Koristila sam ga u trenutku kada mi je krenuo svrab, ali mi se još uvek nije probudio sebroični dermatitis. Prestala da me svrbi kosa, glava, odnosno, međutim kosa mi je bila užasno, užasno zamršena od njega i to je glavni razlog. Zapravo kupila sam ga ponovo, ali glavni razlog zašto posle ovog drugog pakovanja sigurno neću. Kupila sam još jedanput čisto da onako utvrdim utiske pre nego što vam napišem recenziju. Dva suva šampona, Nivea i Batiste. Batiste je jedan od najvećih favorita, Nivea mi se nije svideo. Imate video o 5-6 različitih šampona za suvo pranje kose, tako da vam preporučujem da to pogledate. Nakon toga još jedan proizvod koji mi je Milica prosledila jeste Kallos banana maska za kosu. Ja se sećam da sam za ovaj brand saznala pre nekih 6 godina i tada su ga koristili u mnogim frizerskim salonima. Ovo je maska koja je, kako beše, neka multivitamin maska za ojačavanje kose. Znam da miriše predivno, međutim, da, predivno, bukvalno na krem bananice, međutim meni je problem s ovim maskama što je ovo nepotrošivo, ovo ima kilogram, ja ne znam, mislim ovo je bukvalno za salone ili eventualno da kupi jedna osoba pa da onda razdelite među sobom na 3-4 drugarice, tako da prelepo miriše, lepo se rečešljava kosa, ali da znate da je pakovanje stvarno ogromno. Takođe, proizvod koji mi je Milica prosledila, ali želim da vam ga pokažem zato što je ovo neki šampon za bebe za koji ja ne znam. Ovo je Becollino šampon za bebe sa ekstraktom nevena i pantenolom i zašto vam pokazujem, ne sadrži sulfate, parabene i alergene. Tako da znate ukoliko imate osetljivo teme, ukoliko vam sulfati smetaju, da znate da ih nema u ovom šamponu. Bukvalno ne mogu da verujem da me kamera prekinula kada mi je ostao jedan proizvod za kosu, a žurila sam, pričala sam 300 na sat, samo da završim to. U svakom slučaju, posljednji proizvod za kosu jeste Klorane, Anti Pollution mist za kosu. Znači, ovo je kao neki mist protiv zagađenja, ne znam da li je ostalo nešto. Da, malo, ali neću ga više koristiti, sad ću vam reći zašto. Ja sam ovo spomenula o nekim novitetima i stvarno sam se na prvu loptu oduševila ovim proizvodom, međutim shvatila sam da što sam ga duže koristila imala sam osjećaj kao da mi miris sve brže isparava. Zapravo ovo definitivno nije proizvod koji je namenjen da bude parfem za kosu, mislim, ja sam toga svesna. Ovo je kao proizvod koji štiti vašu kosu od zagađenja i moguće da on to stvarno radi, međutim to nije nešto što ja sad mogu da primetim, da kažem aha vidiš sad sam izašla napolje u zagađen vazduh i kosa mi je lepša. Tako da nisam mogla da primetim bilo kakav učinak. Sa druge strane, mnogo mi se sviđa to što miriše na mentol, ali svakako nisam mogla da, mislim, prestao je jednostavno u jednom trenutku da mi miriše. Onako, u početku je bio intenzivniji miris kao da je izlapeo nakon što sam ga otvorila. Tako da Klorane, nažalost, nije dostupan kod nas. On je inače odličan brand. Ja sam stvarno htjela čak i da kupim ovo u velikom pakovanju, ali sad kad sam videla koliko je brzo izlapeo miris, mislim da ipak neću. A što se Klorane tiče, nadam se da će doći kod nas. I za kraj u kategoriji razno, bukvalno imamo razno, tako da spremite se. Prvo, probala sam ovaj Hero Super Shot, koje svi mnogo hvale i nemojte se čuditi što su moji ovako šlogirani, zato što sam ih stavila u mašinu, mislila sam da iskoristim nekako ovu bočicu, jer meni je uvek žao da bacim stvari koje mi se čini da mogu da budu korisne, međutim mašina ih je spržila, vjerojatno je tanka plastika, tako da zato su ovako šlogirani. Ali kupila sam, znači, svih 5, čisto da ih probam, da vidim da li je ovo nešto što bih ja inače koristila. Prvi je ovaj Imino narandža, ananas, limun, đumbir, alkoholna voda, prirodni ekstrakt i vitamin C itd. Znači ovo je za imunitet. Zatim detoks koji ima spirulinu, jabuku, crnu ribiz, luborovnicu, on je ovako ljubičaste boje. Hot shot sadrži jabuku, limun, đumbir, grejpfrut, šargarepu, narandžu, kurkumu, crni biber, prirodni ekstrakt i ljute paprike, čili paprike, vitamin C itd. I zen, zeleni, koji meni bio apsolutno omiljeni, zelena jabuka, crvena jabuka, spanać, ananas, limeta, celer, đumbir, hladno ceđeni sokovi, prirodni ekstrakti majčine dušice, valerijana, nana, vitamin C itd. I beauty je ovaj crveni koji je sadržao jabuku, malinu, šargarepu, ananas, hladno ceđeni sokovi, malina i višnja od koncentrisanog, riblji kolagen itd. Što se tiče ovoga, ja moram da kažem da su meni svih 5 ukusa svideli. Omiljeni mi je bio apsolutno ovaj zeleni, jer sve što ima trunku nana u sebi apsolutno pobeđuje kod mene. Apsolutno su mi se svi svideli, čak i ovaj hot shot za koji sam mislila da će mi možda biti previše hot i da mi se neće svideti, odnosno ljut, čak mi se i on svideo. Njihova point je da je stavite u frižider, promućka, mislim, ne morate zapravo da je držite u frižideru, ali promućkate, popijete i ovo bi trebalo da bude kao neka dnevna doza vitamina ili zavisi sad naravno o kom pričamo. Meni je ovo skroz ok, međutim ja uopšte ne vidim da bih ja ovo koristila. Mislim, prvo ja sam ovo kupila i mesec dana mi je stajala u frižideru, se uopšte nisam setila da ovo iskoristim. Onda kada sam ih pila, to nisam ih pila svakog dana, moguće da kada bih ovo pila, ne znam, mesec dana ili 2 meseca ili 3 meseca, pa da kažem, ok, primetila sam neku razliku. Ali ovako, za po jedan put, zaista ništa posebno nisam primetila. Tako da, ne znam, ukoliko vi imate neko veće iskustvo, stvarno bih voljela da čujem vaše mišljenje dole u komentarima, jer kreće hladno vreme, svi već znamo šta se dešava sa koronom, tako da verujem da će nam tako nešto biti potrebno, ali eto, pišite mi ukoliko imate iskustvo ili ukoliko znate da ovakve stvari inače rade, nebitno da li je Hero shot ili nije. E sada, DM bio, ovo je sok odceđeni od limuna. Ja sam vam pričala u nekom od holova da sam kupila ono sa đumbirom, onaj sok od đumbira i nakon toga sam nakupovala zalihi. Mislim da imamo 3 ili 4 bočice sada u špajzu. Verujte mi na reči da sam ja ovim oduševljena. Ne koristim ga toliko često, više volim da isedim sama limun jer nekako mislim da je bolje i za ekologiju i generalno da je bolje. Međutim, ovako nešto koristim kada mešam sa tim sokom od đumbira. Stavim 1,5 kašiku đumbira i 2 kašike ovog limona na 1,5 litara vode. Fantastično je za osvežavanje, tako da stvarno preporuka i toga isto imam u zalihama. Nakon toga, ajde omekšivači, njih vam stalno spominjem zbog mirisa. Lenor 2 u 1, ovo je onaj plavi koji predivno miriše, ali ovo je deterdžent, da. Ovo je deterdžent, ja ga nisam koristila, ovo mi je prosledila Milica, znam da se Lenor pojavi sa deterdžentom i znam da imaju one kapsule. Tako da planiram da ih kupim s obzirom da ja volim i Arielove i Persilove kapsule. Ne, Persil ne volim, volim Tideove, Ariel i Tide. Tako da ovo vam je 2 u 1, da znate da možete kupiti ovako u gelastoj formuli. A ovo, Cocolino, ovo je predivno. Ne mogu da vam opišem koliko ovo lepo miriše. Ovo je inače sa passion flower i bergamot. Tako da ne znam šta je passion flower, znam šta je passion fruit, ali za flower nisam čula. U svakom slučaju stvarno mnogo lepo miriše. Ja sam Cocolino spominjala i ranije, tako da ga stvarno volim. Nakon toga, ovo je sredstvo za dezinfekciju u DM-u. Nažalost, ono mi je sad svima dodatno potrebno ponovo. Što se tiče ovoga, meni, ja mislim da je ovo neki asepsol. Tako mi miriše, onako ima baš jak, intenzivan miris. Piše da ubije 99,9% bakterija, da je za kuću, za nameštaj i za obuću. Znači nije nešto što bi trebalo da prskate na telo, ali mogu vam reći da ima odličan sprej. Tako da ću ja ovu bočicu da sad čuvam da sipam običan alkohol u njega kada nešto dezinfikujemo po kući ili bilo šta, ono za prozor ili tako nešto. Ukoliko nemate, meni se nedavno pokvarila ona pumpica, tako da zbog toga znam da može i za to da se iskoristi, tako da eto, znate da je baš lep raspršivač. Nakon toga imamo ove silikonske hanzaplast, njih otprilike vidite svaki drugi, treći put u potrošenim proizvodima i ja stvarno mislim da je ovo nešto što je preko potrebno svakome koji ima nešto drugačiju šemu hoda, kome smeta obuća. Ja zaista ne mogu da zamislim da budem bez ovoga. Ostalo mi je trenutno još jedno pakovanje jer ih ja najčešće kupujem u inostranstvu, tamo su najskuplji i sad zbog sve ove krize i nemrdanja nigde mogu vam reći da polako kriziram, mislim da mi je ostalo samo jedno pakovanje. Tako da ima i da se kupi kod nas, mislim da kod nas koštaju oko nekih 800 dinara, što je stvarno skupo. Ali, eto, čisto da znate, ne znam za ovaj brend, ali znam da ima da se kupe kod nas. I za kraj, kako da prođu potrošeni proizvodi bez maramice. Čak sam iznenađena što imam samo jednu kutiju. Doduše, ruku na srce, mislim da su mi 2 ili 3 po kući pri kraju, tako da vidjet ćete ih u prethodnim. Ovo su one njihove maramice koje su od recikliranog materijala, četvoroslovine su, samim tim su deblje od onih klasičnih. I što se mene tiče, stvarno preporuka. Ja stalno kupujem ove maramice za plakanje u DM-u, uvek imam nekoliko kutija kod sebe, tako da ako se upotresite tako nečim, da znate da imate moju preporuku. Svaka vam čast, ali svaka i meni čast, pošto vidim da pričam već 27,5 minuta, ne znam koliko će to biti kada budem editovala ovaj video, ali bravo i vama i meni, svaka čast koja je izdržao. Još jedan put vas podsjećam da je ovo drugi deo, da je prvi deo bio ne za lica, šminka, nega lica i maske za lice, tako da bacite poglede na njega. Ja se najiskrenije nadam da ste u ovom videu uživali, da vam je bio koristan ovi moji utisci. Naravno, pišite mi dole ukoliko vi imate neki utiske, ne zaboravite da se prijavite na naš kanal i lajkujte ovaj video ukoliko vam se svidao. Toliko od mene za danas, ljubim vas puno. Ćao!